Čekajte, vaše veličanstvo. Ovo ludilo mora prestati. Ne možete se igrati ljudskim životima vaših građana. Ako ne bih svake godine slao žrtve za Minotaura, kralj Minoj bi mi objavio rat. Jeste li ikad čuli za crtić koji priča priče stare Grčke? Ne? E pa ja jesam. Vrijeme je da malo pričamo o njemu. Mitski ratnici čuvari legende je crtana serija koja priča više grčkih mitova u svakoj epizodi. Doslovno svaka epizoda priča jedan mit ili točnije jedan dio mita, jer ima tu dosta priča, vjerujte mi, stvarno dosta priča. Neki od najpoznatijih priča koje možete očekivati ovdje su Herkul i njegovi 12 zadataka, pa onda borba sa titanima, kako je pomogao bogovima da poraze titane, jer takav je nekakav bio plot. Onda Perzej, i šta je on napravio? Odrubio glavu Meduzi? Nisam siguran, mislim da je to taj lik. Onda Dedal i Ikar, znate već ko su njih dvojica, prvi rateći ljudi, pa onda mit o Minotauru i onom liku koji je uspio da ga pobjedi. Argonauti, tu se spominje Herkul by the way. Odiseja, ima i se ukupno 3 epizode, samo da se zna. Troja, 1 epizoda, samo da se zna. Stvaranje svijeta, Pandorina kutija, pa onda na posljedku kako su nastala godišnja doba. Doslovno godišnja doba mi je nešto najzanimljivije. Kako su uopće nastala ta godišnja doba? Mislim, meni je to stvarno bilo fascinantno kad sam čuo općenito tu priču. Svako treba pronaći pravi put, no potraga često donosi opasnosti ako si neoprezan i ne razmišljaš o svojim postupcima. Perzefona je naučila cijeniti i razumjeti majčine riječi. Održala je svoje obećanje. Vraćala se u podzemlje na 3 mjeseca svake nove godine. I to u vrijeme zime, jer tada priroda miruje. Baš kao i Demetra, i mi se veselimo Perzefoninom povratku kući, jer se tada vedre i tople boje proljeća prospu po čitavoj zemlji i svi slave povratak i procvat novog života. Da, dobro ste čuli, ima puno priče što vam može ispričati ova serija. Animacija je skroz dobra, pa se možete svakako uključiti u ovu seriju bez obzira koju god epizodu počeli gledati. Jer stvarno, bez obzira koju god epizodu pogledali i da ste neku preskočili, osjećate kao da niste ništa propustili, jer svaka epizoda priča različitu priču. No ipak, ako ste propustili neku priču, a se povezuje sa nekom starom pričom, onda imate mali problem u priči, ali konkretno nije toliki problem zato što imate neko ko vam kaže što se dogodilo prije. Tako da imamo tu jedan mali plus što se svega toga tiče. Da budem iskren, ovo sam prvi puta čuo kad sam vidio nešto na YouTube-u, nešto kao grčka mitologija i odmah sam se zapitao, da li ovo postoji možda i na hrvatskom? I onda, znate što, HRT me iznenadio i prikazao hrvatsku sinkronizaciju ove serije. I znate ko je napravio? Studio Anić Sinkro Zagreb. Studio Anić je zaslužan za mnoge crtiće koji su bili prikazani na HRT-u, čak je i zaslužan za Bambino, kolekciju kazeta i DVD-a. Vjerujte mi da je ta kolekcija vrlo kvalitetna naspram Novi Medija Zagreb. Zato što Novi Mediji Zagreb imaju loše očajne voice aktore, dok Ani Sinkro ima vrlo dobru glumačku postavu. Mislim, stvarno, to mi je i ovako fascinantno kako dva naša studija koji ponekad izdaju neke DVD-e imaju 2 različite sinkronizacije. Ubi me Bože, jedna je kvalitetna, druga je morbidno grozna. Primjera imate puno, vjerujte mi, primjera imate strašno puno. No dobro, moj zaključak za ovu seriju. Super, plus, sviđa mi se, preporučujem svima, mladima i starijima, ako želite se upoznati sa starom Grčkom i nekim tim zanimljivim mitovima koje sigurno nećete čuti
nigdje drugdje nego samo u ovoj seriji. A usput ćete još nešto naučiti jer svaka epizoda uzima jednu zanimljivu pouku, ovisno o kojoj je situaciji riječ. Vjerujte mi da svaki put ima neka druga pouka. Ocjena za ovaj crtić će biti jedna čista petica samo zbog toga što priča priče stare Grčke ima vrlo dobru animaciju. Sve ostalo konkretno može se zanemariti jer meni je ovaj crtić vrlo drag, a i vjerojatno većini djece koji su gledali ovaj crtić dok se prikazivao na HRT-u ujutro u otprilike 8 sati. Nisam siguran, vjerojatno se prikazivao u to neko vrijeme. Recite mi da sam u pravu.